Bog, ja sam Ana iz Ritma stvaranja i danas ćemo se pozabaviti sa pitanjem što ako. Hoću da danas primijetite, i općenito da to primijetite, ali danas ćemo privući pažnju na to. Koliko puta ste u životu napravili nešto zbog čeg ste se grizli ili ste se osjećali krivima ili ste bili ljuti na sebe. I hoću da primijetite razlog svoje emocije. Odnosno, što ste pretpostavili da će se sljedeće dogoditi. Jer to je biti krucijalni moment manifestiranja. Prije nego nastavim s tim, podsjećam vas, držim treninge 1-1, od kojih ćete imati velike koristi, a prijaviti se i više o samom treningu možete pročitati na linku koji se nalazi u opisu videa. Ok. Pričala sam sa jednom klijenticom koja je napravila određeni zahvat na licu i to nije baš uspjelo tako kako je ona planirala. I ušla je u fazu gdje je postala jako ljuta na sebe. Ja sam ju pitala, da li ti uopće znaš zašto si ti ljuta? Zašto si tako tužna i frustrirana i razočarana? I ona kaže meni, ljuta sam Ana zato jer sam uopće to išla raditi, šta je meni bilo, pogledaj na šta sad to liči i ovo ono. Ja kažem njoj, da. Ali s koje pretpostavke ti u biti trenutno osjećaš emociju ljutnje i krivnje? Iz pretpostavke da će ti ostati od toga ožiljak. Znači ti pretpostavljaš sad da to nije bilo uspješno. Znači na bazi ovih dokaza koje trenutno imaš radiš pretpostavku kako će ti izgledati budućnost. I zbog toga, u ovom trenutku sad si ljuta na sebe jer si to uopće išla raditi. Stvari u pretpostavci. Hoću da vidite kako se u biti manifestira. Znači, ovo je klasični način manifestiranja. Mi osjećamo određenu emociju, a emociju osjećamo zbog određene misli. U ovom slučaju je misao, pretpostavljam da to nije uspjelo i da će mi ostati ožiljak za zauvijek. I ta pretpostavka radi negativnu emociju i radi ljutnju i krivnju. Kad sam išla jedan put na groblje sa frendicom, provezli smo se, vozili smo se ispod jednog nadvožnjaka. I na nadvožnjaku je bio ogroman natpis, ogroman. A pisalo je, a što ako uspijemo? Evo sad sam se naježala. I to me je tako oduševilo. I u biti, poanta cijelog ovog videa je u tom pitanju, a što ako? Stvar je u tome da kada mi u ovom trenutku promatramo sebe i svoj život, mi uvijek radimo određenu pretpostavku. I generalno, pošto smo ljudi i tako smo odgajani, imamo tendencije raditi negativne pretpostavke. Uvijek kažemo, ili većinu puta kažemo, a što ako je ovo što sam sad napravila bilo krivo? Što ako ovo što sam sad napravila se u budućnosti pokaže loše? Što ako ja to ne mogu? I to će se sve vidjeti u budućnosti. To su sve pretpostavke gdje mi sebe u budućnosti vidimo neuspješnima, neostvarenima, totalno, ne znam, pogubljenima, što god. Hoću da razmislite o pitanju, a što ako uspijem? Što ako je ovo bila najbolja moguća odluka? Što ako za 2 tjedna stvari budu puno bolje nego što se sad čine? A što ako uspijemo? Kada ljudi, ne znam, kad smo bili mlađi, pa onda, ne znam, dvoje ljudi počne nešto cimat vamo tamo, bi ne bi bili zajedno. I onda se uvijek nekako izrodi to pitanje, a šta ako ne uspijemo? A šta ako prekinemo? A šta ako to ne bude funkcioniralo? A što ako uspijemo? Što ako je ovo najbolja moguća stvar koju sam mogla napraviti? Što ako uspijemo? Hoću da osjetite snagu tog pitanja. To sam rekla i klijentici. Rekla sam joj, a što ako je ovo u stvari bio uspješan zahvat? Samo ti to još ne vidiš. I kaže ona meni, Ana,
Pa ja se sad osjećam puno bolje. Pa naravno, pa zato jer je misao ta koja aktivira emociju. Samo mi uvijek, generalno, ne uvijek, ali većinu puta imamo tendenciju postaviti krivo pitanje. Pitanje je uvijek, a što ako ne uspijemo? Ali što ako uspijemo? Što ako ovo uspije? Hoću da se inspirirate s tim pitanjem. Što ako uspijem? Što ako je ovo najbolje što sam mogla napraviti? Što ako je ovo fenomenalno? Samo ja to još ne vidim. Što ako uspijemo? Hoću da vam se zareže ta misao u glavu. A što ako uspijemo? Jer, ljudi moji, sve je pretpostavka. Svako pitanje koje mi sebi postavljamo o budućnosti je pretpostavka. Svaki odgovor, sve što mi sad vrtimo u sebi u glavi je pretpostavka o budućem događaju, o budućim događajima, o budućim uspjesima, o budućim rezultatima. Zašto se ne biste pitali, a što ako uspijem? Što ako uspijem? Što ako je ovo, bez obzira što ja ne vidim, uspjeh? Što ako uspijem? To je ono što sam vam doista htjela ponuditi u ovom videu. Jednostavnu rečenicu koja će vam promijeniti perspektivu. Čim promijenite perspektivu, kako Neval kaže, idite na kraj. Kraj je tamo gdje vi počinjete. To su Nevilove riječi. Kada vi kažete, a što ako uspijem, i to date sve od sebe da to osjetite, vi ste na tom kraju gdje je uspjeh zagarantiran. I vaš mozak tog trenutka počinje živjeti s tog kraja. Počinje grabit naprijed s uspjehom. Ali kad se zapitate, a što ako ne uspijem? To je opet kraj. I vaš mozak opet počinje na tom kraju i tone. Znači, kako god ova realnost trenutno izgledala, kako god vam bilo teško, kako god se osjećali obeshrabreno, prazno, iscrpljeno, zapitajte se, a što ako uspijem? I idite na taj kraj. I vidjet ćete, ovako će vam se život učiniti mogućim. Kvalitetan život. Ljubim vas sve. Uživajte u danu. Ćao!